Brojni posjetitelji 7. godinu zaredom su obišli rasadnik Mili na Lugu kod Kiseljaka i potvrdili kako nikakve materijalne poteškoće ne mogu ubiti čovjekovu težnju da življenje olakšaju ljepotom. Cvijeće je čista ljepota. Svake godine dolazim u Lugu kako je počelo. I sve mi je malo, koliko god kupim. Sve. I koji vam je najljepši trenutak kad uz kavu sami sjednete i gledate vašu baštu? E onda lijepo, friško, zrak čist, tišina, nema smoga, nema ništa. Super. A cvijeće prekrasno? A cvijeće prekrasno. Kvaliteta? Kvaliteta sve. Usluga mi isto jako dobra, jako su simpatični i svi hoće pomoći i pokazati. Zavidni renome koji je obiteljsko gospodarstvo Rasadnik Mili ostvarilo, rezultat je višegodišnjeg rada i ljubavi koja se ne može mjeriti. Meni su uvijek govorili u cvjećarstvu da treba radno vrijeme biti 24 sata, nama još uvijek 2 sata fali u 24 sata. Ovo je stvarno mukotrpan posao, ali evo sa puno ljubavi, sa puno strpljenja, angažmana, napravili smo dosta toga, imamo još, što ono kažu, problema, pogotovo financijske prirode, da izađemo iz ovog svega, velika su ulaganja u osnovna sredstva, a samim tim i u obrtna sredstva, a još uvijek nismo jaki da bi mogli sve to podnijeti, ali evo, mislim našim radom, našim trudom, radom mojih djelatnika ovdje koji stvarno daju sve od sebe i napravimo nešto, mislim da ćemo ići naprijed. Rasadnik Mili zapošljava 20 ljudi, što stalnih, što sezonskih radnika, koji također puno vole svoj posao i možda je to odgovor na upit kako je to obiteljsko gospodarstvo prokrčilo put uz iznimnu kvalitetu njihovog cvjetnog rasada ukrasnih biljki i grmlja do te mjere da su im poslovni partneri i općine Kiseljak i Fojnica. Više to nije obiteljska tradicija, to je već postala i tradicija općini Kiseljak, otvoreni dani cvijeća. Evo, mi već godinama ponavljamo ono što oplemenjuje čovjeka pored mnogih kulture, športa je i lijep okoliš, čist, zdrav, a što može bolje oplemeniti okoliš, to je cvijeće. Sutra mi ima akciju Let's Do It, očistimo planetu za jedan dan. Za jedan dan da očistimo ono što smo 364 dana u godini zagađivali, uništavali i odlagali ono što ne treba da bude u prirodi, u okolišu, ne treba da bude u cvijeću. Evo, jedna vrijedna obitelj, obiteljski obrt koji je od onih početaka laganih prerastao u ozbiljan biznis, obitelj koja upošljava 20 djelatnika, što je jako značajno u ovo vrijeme krize, recesije, i treba održati ono. Kad ljudi štede na svemu, pa čak i na hrani, sad treba ulagati, investirati u cvijeće. Ja im se stvarno divim na njihovoj upornosti, na njihovoj stradnosti, na njihovoj ljubavi kad je u pitanju ovaj posao. Prije svega, tu treba jako puno ljubavi, nije to više ni onaj biznis, i čista zarada i ljubav prije svega. I evo, koristim priliku da čestitam vlasniku ovog rasadnika, našim inače dugogodišnjem saradniku, na ovakvu, već rekao bih, dobro razvijenom rasadniku. Želim puno sreće i naravno da je ovako nešto trebalo, ne samo sa aspekta jačanja privrede, nego i sa aspekta stvaranja novih navika u okruženju. Znači, evo, šta bismo mi okolni gradovi da nemamo, recimo, gdje kupiti ukrasno drviće, grmlje ili cvijeće, a treba nam, svi hoćemo da ukrasimo svoje, jel, dvorište, alije, gradove. Ovaj primjer je poučan za mnoge koji još uvijek samo razmišljaju o bavljenju poljoprivredom. Ukoliko su spremni na naporan rad, odricanje i zaradu za skroman, ali dostojanstven život, pomoći će im i Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva kantona Središnja Bosna. I evo, meni je zadovoljstvo i ministarstvo stoji na raspolaganju da i dalje bude onaj saradnik da pomaže u daljem razvoju i radu. Je li to poziv zapravo i ostalim ljudima koji nemaju posla da razmisle da se ozbiljno uhvate u jedan obiteljski biznis kad je u pitanju poljoprivreda? Pa naravno, onaj poljoprivreda je sigurno privlačna zato što u njoj ne treba puno ulaganja da bi neko došao do nekog porodičnog biznisa, odnosno prihoda. Ti prihodi nisu da se neko obogati, ali sigurno može biti jedan kontinuitet u poslu i u razvoju. Jako je važno isto tako da ujutro kad se probudite, da u toku dana, da u ovim teškim vremenima, svima nama su teška vremena, kad pogledate novi cvijet, novi list,
to je, dobijete nekakvo novo raspoloženje, novi poster za taj dan, da će biti dan ljepši i bit ćemo svi zadovoljni ako smo međusobno zadovoljni. Pa eto, valjda nas čeka u cvijeće i bolje sutra. Dani cvijeća u rasadniku Mili trajaće i sutra, a glavni je sponzor tvornica prirodne mineralne vode Kilea Kiseljak. 20 sekundi.